U suradnji Hrvatske obrtničke komore, Obrtničke komore Zagreb i Veleposlanstva Republike Indonezije u predvorju zgrade Matice hrvatskih obrtnika održana je izložba indonezijskih proizvoda. Iako je Indonezija svoje veleposlanstvo otvorila prije čak 2,5 godine, prvi je ovo put da se potencijalnim hrvatskim mušterijama, ali i partnerima, predstavljaju pojedinci iz svijeta indonezijskog malog i srednjeg poduzetništva. Croatian people also have interest to Hrvatske građane zanima Indonezija. Stoga imam mnogo projekata kojima promoviram Indoneziju u Hrvatskoj, kao recimo ovaj u kojem sudjeluju mali i srednji poduzetnici. Ovdje je sada došlo 8 malih i srednjih poduzetnika. eight small and medium entrepreneurs from Indonesia came here. Predstavnici ove otočne države jugoistočne Azije izložili su namještaj, torbice od zmijske kože, srebrni i biserni nakit, batik odjeću, kavu, dekoracije za dom, modne dodatke, a predstavili su se i umjetnički obrti. Predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec i indonezijski diplomati izrazili su nadu kako će ovo biti prvi korak ka uspostavi dugoročne suradnje između indonezijskih i hrvatskih obrtnika i poduzetnika koji se bave istom ili sličnom djelatnošću. Da bi suradnja doista i mogla jačati, nagovještava potpisani memorandum te najava velikog zajedničkog skupa u rujnu. We also have a plan to... Također planiramo sljedećeg rujna organizirati suradnju kako bi i na poslovnim sastancima spojili male i srednje poduzetnike iz Indonezije i Hrvatske. Meeting between small and medium entrepreneur Croatian and Indonesia. Inače, iako Hrvatskoj i njezinim građanima prilično nepoznata i daleka zemlja, radi se o najvećoj otočnoj državi na svijetu sa vrlo snažnim i brzo rastućim gospodarstvom, što samo po sebi može značiti veliku priliku za one koji svoje proizvode uspiju plasirati na tamošnje tržište.